Evo ga, dragi gledatelji, ja na videozapis ulice. Ovdje se čini siguran sektor, pa ću zato snimiti, evo ljudima, ove karakteristične električnu ogradu, karakteristično za cijelu Južnu Ameriku. Idemo vidjeti šta tu sve ima. Evo ovdje vidimo čak i bodljikavu žicu. Ovdje će ja negdje nešto pojesti. Dakle, ovdje je sad zima i klima, vidite kakva je, sunčana vrlo. Ja ću sad završiti jer ću nešto ići pojesti, doviđenje.